Članica odbora za promet i turizam u Europskom parlamentu Dubravka Šujca nedavno je reagirala na apel iz Hrvatske gospodarske komore vezane za budućnost hrvatskih hoteljera. Europarlamentarka je pismeno upozorila komisiju na propuste direktive o paketu aranžmana i potpomognutih putnih aranžmana, te je tražila ponovno razmatranje direktive kako se ne bi ugrozila budućnost hrvatskog i europskog sezonskog turizma. Uz stoji istaknulo je kako se hrvatski turizam nalazi u najgorem položaju u odnosu na ostale države članice Europske unije s obzirom na turističku sezonu i smještaj u hotelskim kapacitetima. Na temelju toga Šujica je upitala komisiju Zašto komisija dozvoljava raskid ugovora na štetu kupca u direktivi o pravima potrošača koja se odnosi na zrakoplovne kompanije, dok u direktivi o paket aranžmanima ne dozvoljava raskid ugovora na štetu kupca? Smatram da je to diskriminatorno i da potencijalno može naštetiti hrvatskom i europskom turizmu. U ime komisije povjerenica Vera Jorunova odgovorila je na pitanje Dubravke Šujice. Komisija želi istaknuti da se pravo raskida sadržano u članku 10. stavku prvog prijedloga direktive primjenjuje isključivo na paket aranžmane, a ne na uobičajene rezervacije hotelskog smještaja. Njime se ne žele u praksi ukinuti posebne promotivne cijene hotelijera, a članak se primjenjuje bez obzira na organizatora paketa aranžmana, bio to organizator grupnih putovanja, zrakoplovni prijevoznik ili hotel. Njime se, međutim, putnicima daje općenito pravo na raskid ugovora o putovanju u paket aranžmanu uz primjerenu nadoknadu. Nakon odobrenja vijeća sade su zakonodavcima da dogovore najprikladnija rješenja za novu direktivu, dodale Jornova. Podsjetimo, problematika je u tome da hotelijeri u Hrvatskoj nisu suglasni s odrebom članka 10 prijedloga direktive kom se u praksi žele ukinuti posebne promotivne akcije hoteljera. Radi se o tome da inače promotivne akcije hoteljera nudo određeni aranžman po cijeni znatnoj nižoj od regularne, ali bez mogućnosti raskida ugovore na štetu hoteljera.